Dobar dan. Nova mreža je pred nama i teme koje su obilježile dan. Govorimo o najavljenom protestu penzionera sa sjevera koji je zakazan za naredni ponedjeljak, ali i o položaju crnogorskih penzionera. Biće riječi o kvalitetu našeg meda, ali i o tome kolika je mogućnost da on postane crnogorski brend. Također pričamo i o drugom festivalu regionalnih pisaca koji s jutra počinju u Budvi. Pred nama je 50 zanimljivih minuta, tokom koji gledate i ove priče. Stanovnici Budve u prethodnih 25 godina žale se na buku. Da li je naš obrazovni sistem dao očekivane rezultate? Postavljena plava zastavica na velikoj plaži u Ulcinju. O najavljenom opširnijem. Firmi Universal Monte, iza koje stoji srbijanski biznismen Vuk Hamović, uskoro će biti isplaćeno 4 miliona eura iz tekuće budžetske rezerve za prijevremeni raskid ugovora za put Meljine Petijevići, što je uradila vlada bivšeg premijera Zdravka Krivokapića. Iz opštine Herceg Novi kažu da je to bila prava odluka jer je naplata putarine loše uticala na imidž ne samo grada, već i cijele države. Susretom kod naplatne rampe na putu Meljine Petijevići, bivši predsjednik vlade Zdravko Krivokapić i predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović prije tačno godinu ozvaničili su ukidanje putarine na tom dijelu puta. To što ne plaćaju 3 eura za vožnju ka Crnoj Gori raduje putnike, pogotovo Milana koji svakodnevno vozi od Trebinja do Herceg Novog. Ovaj prelaz je dobro došao što je ukinut za sve žitelje Istočne Hercegovine, Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Ove godine ja mislim da će duplo bolji turizam biti baš što se je ukinula ova naplata. Čak 30% je više prelazaka granice nakon ukidanja naplate putarine, tvrde iz hercegnovske opštine. Sve to je u korist mještana, pored čijih domova ovaj put prolazi. Mogu da kažem samo za moju mjesnu zajednicu i ovdje gdje ja živim da je naša mjesna zajednica toliki prosperitet doživjela da je to stvarno nešto fascinantno. Ovdje se trenutno nalazi preko 30 preduzeća, rade se nove kuće i sve to što donosi prosperitet. Na ukidanju putarine prethodio je raskid ugovora sa koncesionarom firmom Universal Monte. Prethodna vlada obavezala se da toj kompaniji isplati 4 miliona eura, ali to nije urađeno do dogovorenog roka. Dug je sada dospio na naplatu novoj vladi. Dan prije nego što istekne mandat prošloj vladi donosimo zaključak da se isplati iz tekuće rezerve, u kojoj trenutno imamo na raspolaganju 5,7 miliona evra. Iz toga da isplatimo i ovih 4 miliona, jer će nas služiti tako da vidjet ćemo. Ima tu još nekih pravnih nedumica, do kraja ćemo ih raščivjati pa ćemo da vidimo, možda i ne budemo u obavezi. Možda to bude neki interesantan posao za neke druge organe, možda. Prvi čovjek opštine Herceg Novi uvjeren je da se raskidom ugovora riješio dugogodišnji problem toga grada kojim se narušavao imidž Crne Gore. Koncesionar izašao u susret, da kažem, i državi i opštini, prosto iz razloga što je odlučio da raskine i taj BOT sporazum, prosto iz razloga što je on mogao još skoro 10 godina da naplaćuje taj put i da prihoduje značajno više sredstava. Koncesionaru puta treba isplatiti to što je dogovoreno i mislim da sve one neke danas neki navodi i tako dalje vezano za nekakve koruptivne elemente kada je u pitanju sama procedura, odnosno kako i na koji način se država obavezala da to isplati je, mislim, potpuno suluda. Dionica duga 12,5 kilometara kao dio puta Herceg Novi Trebinje izgrađena je 2008. kroz javno-privatno partnerstvo. Put je ustupljen investitoru, a nakon 20 godina trebalo je da pređe u vlasništvo opštine. Stanovnici Budve u prethodnih 25 godina u centralnoj zoni nisu imali osnovno pravo na miran život tokom ljetnje sezone zbog prekomjerne buke. Zato su se mnogi iselili iz starog grada jer su im, kako kažu, bila ugrožena osnovna ljudska prava. No, da li će ove godine biti nešto drugačije, saznaćemo od gospodina Ljubomira Rađenovića, predsjednika mjesne zajednice Gospoština, koji nam se upravo javlja putem Skype-a. Ljubomir, dobar dan, čujemo li se? Dobar dan vama i vašim gledocima televizije Crne Gore. Ljubomire, koliko građani Budve trenutno imaju problema sa bukom i da li je to jedan od većih problema tokom ljetnih mjeseci? Nažalost, jeste jedan od većih problema. Kao što ste vi kazali u uvodu, to je problem koji se proteže već posljednjih 25 godina. Bilo je određenih pokušaja lokalne samouprave da se taj problem trajno riješi. Međutim, nažalost, situacija se iz godine u godinu ne popravlja. Čak možemo da kažemo da u posljednjih godina i postaje sve gora. Imali ste sastanak sa svim relevantnim institucijama vezan upravo za ovaj problem. Sad, koji su zaključci donešeni na tom sastanku? Pa jeste, danas se desi upravo sastanak sa nadležnima iz komunalne inspekcije, u čijoj nadležnosti je rješavanje ovog problema. Tu su također bili predstavnici uprave policije, jer remećenje javnog reda i mira je također dio koji se tiče buke koju imamo u Budvi. Na sastanku su danas bili predstavnici mjesnih zajednica Stari grad i mjesne zajednice Gospoština kao inicijatori ove inicijative da se stvari konačno dovedu u red. Mi u prethodne 2 do 3 godine jako aktivno radimo u iznalaženju najboljeg rješenja i nečega što će u okviru zakonskih propisa da dovede do poboljšanja života građana i turista u našem gradu. Na sastanku su također bili predstavnici i Udruženja ugostitelja Crne Budve i Udruženja hotelijera. Tako da smo se okupili svi zajedno da prodiskutujemo ozbiljnost problema i da vidimo koji su nam načini za njegovo rješavanje. Sam povod konkretan za iniciranje tog sastanka je bio jedna dodatna inicijativa koju su naše 2 mjesne zajednice pokrenule, a on se sastoji u tome što smo mi u prethodnih nekoliko dana u našim mjesnim zajednicama postavili table sa informacijama našim građanima i turistima da se nalaze u zoni koja je opštinskom odlukom iz 2019. godine proglašena za tihu zonu, tačnije tihu zonu u aglomeraciji, što znači da nivo buke mora da bude na jako niskom nivou i u večernjim časovima je to čak ispod 35 decibela. Obzirom da ovdje imamo mnogo veće izmerene vrednosti buke u ljetnoj sezoni, ljetnim mjesecima, mi smo prosto htjeli da na taj način damo do znanja građanima i turistima, a ponajviše ugostiteljima, da moramo, da je krajnje vrijeme došlo da se opštinska odluka i zakon poštuju dosledno. Tako da postavkom takve tabli smo prosto došli u poziciju da damo tu informaciju koju možda neki nisu znali i na taj način da pokušamo djelovati na rješavanje ovog ozbiljnog. Pomenuli ste rad inspekcije i policije. Kako ste zadovoljni njihovim radom kada je u pitanju ovaj problem, odnosno prekomjerna buka u Budvi tokom ljeta? Pa iskreno da vam kažem, mi smo u bliskom kontaktu sa njima već godinama. Imamo, ja bih rekao, posebno u ljetnom periodu jako česte sastanke i uvijek dobijamo praktično isti odgovor, da oni nemaju dovoljno kapaciteta, da nemaju dovoljno inspektora i da je Budva kao turistička destinacija previše velika da bi oni sa tim kapacitetom mogli da odgovore takvom zadatku. I mi onda to prosto moramo da uvažimo jer tu nismo znali kako drugačije možemo to odraditi. Znate kako je, u Budvi imate nekih 15-20 hiljada građana koja žive u zimskom periodu tokom godine. A onda odjednom u sezoni imate 130 hiljada ljudi na jednom mjestu. I onda je tu jako teško po meni držati, hajde da kažem, javni red i mir i sve te stvari koje su predviđene zakonom. E sad smo mi onda pokušali da svojom nekom inicijativom građanskom kroz naše mjesne zajednice damo doprinos u rješavanju ovih problema. Ove table koje smo postavili su jedan ili početni korak u svemu tome, a mi također imamo jako bitan projekat koji će biti, nadamo se, vrlo brzo realizovan, a upravo odgovara na taj problem komunalne inspekcije o kome smo obavješteni, o manjku njihovog kadra. Mi smo prosto predložili lokalnoj samoupravi da se na ključnim mjestima u gradu uvede jedna mreža mjernih stanica za mjerenje buke u realnom vremenu. I to je jedan sistem koji je kao takav poznat već više od 10-ak godina u svijetu, u razvijenim turističkim destinacijama. I to je sistem koji omogućava praktično bilo kom građaninu a ujedno i inspektorima, i rukovodiocima, i hotelijerima, da vide nivo buke u određenom momentu i da se vidi da li je u nekom lokaciji buka prevazilazi dozvoljene zakonom dozvoljene granice. Takav jedan sistem bi komunalnoj inspekciji dao moćan alat na temelju koga bi oni mogli da vrše, da vade izvještaj iz tog sistema na dnevnom nivou, na nivou svakog sata, i da kada vide da neki od ugostitelja pojačanom muzikom iz svog objekta krši zakon, već sutradan mu pošalju dopis uz jasan dokaz da je izmerena buka većeg nivoa i daju upozorenje da tako nešto više ne sme da se ponovi, inače će morati da preduzmu neke ozbiljnije sankcije. Na taj način mislimo da će stvari da se relativno lagano dovedu u red i da će se time pomoći ne samo komunalnoj inspekciji u obavljanju svoje djelatnosti, ali i svim građanima koji žive i koji, kako ste rekli u uvodu, se suočavaju s ogromnim problemima tokom prethodne 2,5 decenije, a ono što je najbitnije turistima i privredi turističkoj, koja jako trpi zbog problema. Ja ću vam reći, hotelijeri su pokazali danas na sastanku jako veliko negodovanje zbog ovoga i vrlo su slikovito objasnili svoj primjer. Jedan hotelijer da bi sagradio hotel od 4 ili 5 zvezdica mora da investira nekoliko možda miliona eura. A danas u transparentnom online svijetu, gdje svaki gost ima pravo da kaže da komentar o kvalitetu njihovih servisa, oni su u ogromnom problemu jer se trude da svakom gostu ugode na svaki način, dobrim okokom, dobrom uslugom, kvalitetnim smještajom, lijepim interijerom, dodatnim sadržajima u hotelu. I onda u toku sat ili dva, u toku dana, ako gost ne može normalno da spava u tim večernjim časovima, cijela ta priča pada u vodu i njihov celokupne investicije ili biznis bude ugrožen. Tako da, ako hoćemo da razmišljamo o ozbiljnom turizmu visokog nivoa u metropoli crnogorskog turizma u Budvi, problem buke definitivno mora biti stavljen pod kontrolu, inače smo mi u velikom problemu, ne samo zbog života građana, nego i zbog privrede turističke i zbog turista koji dolaze u ovaj grad. Ljubomire, hvala vam mnogo na ovom uključenju. Eto, nadamo se da će ovaj problem uskoro biti riješen. Veliki pozdrav za vas. Hvala i vama. Do slušanja. Prijetno. Prijetno. A nevladino udruženje za zaštitu prirode i promociju turizmom Rakovo sa kolegama iz Demokratske evropske inicijative iz Danilovgrada realizuju projekat Mislimo, djelujmo i inspirišimo svoju odluku za održivi razvoj koji finansira Evropska unija. Kako bi se povećao stepen zaštićenih područja i unaprijedila saradnja sa lokalnom zajednicom, formiran je lokalni ekološki parlament i uvedena zelena stolica u lokalnoj skupštini, što će doprinijeti da se razvojne politike konačno i ozelene, ne samo formalno, na riječima, nego i suštinski, kaže koordinatorka projekta Radmila Bajagić. Mi smo ovaj projekat koncipirali kako bi se povećao stepen zaštićenih područja, prije svega na područja ključnih, da tako kažem, objekata prirode kao što je rijeka Zeta, ona cjelovita zaštita koja je negdje izostala u dosadašnjim aktivnostima i da se u tom dijelu unaprijede lokalne politike, unaprijedi saradnja između lokalnih institucija. U drugom dijelu smo podnijeli još jednu inicijativu u opštini vezano za zaštitu životne sredine, a to je zaštita Zabrana Kralja Nikole, jer smo smatrali da je to objekat koji zaslužuje zaštitu, imajući u vidu da je negdje bio među prvim objektima zaštite još u periodu kad je proglašen prvi nacionalni park na svijetu Jelouston, a danas je to područje bez zaštite, odnosno već 10 i više godina čeka na zaštitu u lokalnim politikama. Najava povećanja penzija za 8,15% još jedan je od razloga zašto penzioneri u Crnoj Gori planiraju da izađu na ulice u ponedjeljak 13. juna. Šta ih je sve navelo da protestuju i koja su očekivanja od protesta, reći će nam Sveto Crnobrnja pa i Milo Đurović koji su penzioneri. Dobar dan i dobrodošli u našu emisiju. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Za početak, kako vi komentarišete najavljeno povećanje penzije od 8,15% i zašto je upravo ono jedan od okidača za ovaj najavljeni protest narednog ponedeljka 13. juna? Najavljeno povećanje penzija od 8,50% je to nekako, kako da definiše čovjek, tragikomično. Nije jednako sada povećati penziju onome sa 1.500 € i sa 2.000 € i sa 150 €. Znači, niđe na svijet nema raspon penzija 1:15. Mi smo, što se tiče radnika Bijelog polja, mi smo, kad je bila ta, kako da kažem, ta privatizacija, mislim da to nije bila privatizacija, nego je to bila neka otimačna i ti su ljudi izbačeni na ulice i onda je posle zbog toga došlo u situaciji da ti penzioneri ostanu na tom nivou praktično bez penzije. 150 € penzija nije penzija. Znači, za penzionere ranije je bilo 10 godina najboljih ulazi u osnovicu za penziju, pa su onda to podizali redom 20, 30 i onda posle 40. Oni su uzeli sve te godine inflacije, onda godine kad su ti radnici izbačeni na ulice i onda je to došlo tako u toj situaciji da penzioneri su ostali bez penzija. Zamislite 150 € i svaka nadoknada je veća od penzije. Penzije su zarađene i mislim da se penzije moraju isplaćivati kako su zarađene, kao što je svuda u svijetu, a ne kao kod nas. Međutim, kao što vidite, vi ove penzije koje su enormno visoke penzije, mislim da su te penzije treba preispitati, jer te su, kao što ste i čuli možda kako se dešavalo sa penzionisanjem bivšeg predsjednika Skupštine i tako redom i tako redom. Dobro, nećemo sad u te detalje ulaziti, ali hoćemo da kažemo da penzija od 150 € nije penzija. Da je svaka nadoknada veća, bilo socijala, bilo ovo nadoknade, sve ostale da ih isto ne pominjem. I sad u jednom trenutku ministar ekonomije sadašnji, on stavlja u istu ravan penzionere i nadoknade. Nadoknade su nadoknade. Zna se kako su donešene i zna se kako se dijele, po kojem principu, iako ima način nek se dijele. Ne branimo mi i nismo protiv bilo kakvih nadoknada, ali penzije moraju biti penzije, a ne ovo ispod svakog nivoa, tako da je to dovedeno zbilja u jedan veliki problem, ovo penzije sa 150 € i to povećanje 8,15 penzija, povećanje nije isto, opet ponavljam, sa 150 € povećanje i onome sa 2000, umjesto da ide kontra, da se najmanje najviše povećaju, a najmanje naprotiv se trebalo smanjiti. Neko je pomenuo nekad od prethodne vlade oko tih penzija, oko smanjenja penzija, međutim poslanici su bili tu žestoko branili taj stav da se ne mogu smanjivati te velike penzije, jer mi znamo dobro kako su poslanicima donošene odluke o penzijama. Znači, mislim da smo mi vođe u jednom teškom problemu, mislim da u 150 € nema toga ko može živjeti ni preživjeti. Ja sam bio u prilici sretajući i kretajući se po Bijelom polju i redom, da ti penzioneri su u situaciji da dođe pa traži 1-2 € da bi skupili lijeko ili tako nešto. Znali se, odgovoriti mi, znali se tačan broj penzionera u Crnoj Gori sa najmanjim primanjima i u kakvoj su oni trenutno situaciji s obzirom na porast cijena osnovnih životnih namirnica, što je zapravo uslijedilo nakon početka rata u Ukrajini? 16.000 penzionera ima sa najnižom cijenom rada. Znači, 16.000, znači, a nešto oko 60.000, znači, penzionera koja je ispod 300 €, znači, ispod te prosječna ta penzija, znači da vidite sami koliko je tih ljudi u nekom nezavidnom položaju i koliko je tih ljudi koja zbilja ne može da, jer to su ljudi koji su odradili svoj radni vijek, to su ljudi koji su izgradili ovu Crnu Goru i to su ljudi koji su za doprinose im se odbijalo i njima se to moralo na neki način vratiti, a ne ovako doći u ovu situaciju da ostanu bez penzija. Samo da vas podsjeti jedno, mi nemamo predstavnika, niti imamo predstavnike u Skupštini, niti ovo udruženje penzionera. Oni su to birali, to udruženje penzionera je, mislim, neka politička organizacija koja je napravljena tako kako je napravljena, to su ljudi sa visokim penzijama i onda ja sam ih u jedno vrijeme pričao sa njima da pokrenemo tu inicijativu zajedno oko tih penzija i da se te penzije potrudimo, da se to penzije povećaju. U jednom trenutku kad je bio ovaj socijalni savjet i na tom socijalnom savjetu sam pozvat ja kao gost, predsjednik Udruženja penzionera Crne Gore je bio protiv predsjednik Udruženja penzionera Crne Gore protiv povećanja najnižih penzija. I onda možete misliti koliko je on predstavnik penzionera i da ne dužimo dalje. Tako je. Moramo i Milu dati riječ. Milo, po vašem mišljenju, sa kojim se to problemima najčešće susreću penzioneri na teritoriji Crne Gore? Kako vi komentarišete trenutno njihov položaj? I ono što me također interesuje, da li ste se u poslednje vrijeme obraćali nekim relevantnim institucijama i da li vas je neko od njih primio na razgovor i kako je to sve proteklo? Najbolju sliku penzioneri šalju sami, ja bih počeo te konstatacije, iako se njihovi su posrijedi, u pitanju su njihovi pojedinačni glasovi. Povod mi je da potvrdim ovu konstataciju da faktička ili udruženja penzionera koji se pojavljuju kao zaštitnici interesa penzionera, oni stvarno ne izvršavaju svoju funkciju. Najbolje se upuštaju u neku dublju analizu, ali mi ćemo u Bijelom polju imati mogućnost i priliku da sve te pojedinačne glasove cijele Crne Gore, glasove penzionera, dakle, cijele Crne Gore učinimo da se oni sliju u jedan glas prodoran, jak, snažan, i da kažemo to što mislimo o sadašnjem položaju penzionera. Ponavljam, najbolje penzioneri to govore o sebi. Mi se često pozivamo, i to je ponekad neophodno, na statistiku, ali živa riječ penzionera, ako kaže preko vaše televizije, da vas podsjetim, u tim razgovorima, tim kraćim anketama, ako oni kažu da se vrlo teško živi, da jedva se stavljaju kraj s krajem, to je pravi rečnik, pravi jezik jednog građanina normalno. I to svi razumiju, je li tako? I to svi razumiju. I mi sve nešto o tom položaju penzionera govorimo u nekim drugčijim kategorijama. Stilizujemo previše ta naša obraćanja javnosti i onima od kojih očekujemo da pokažu mnogo veći stepen razumijevanja. Dobro, nevjerovatno na taj način ne prikrivamo suštinu, ali kad penzioner kažu da mu je svaki dan ona koroljeba sve tanja i tanja i sve posnija narodskim jezikom, onda ne znam ko bi mogao da ostane na takve ocjene ravnodušan. U ime toga mi idemo u Bijelo polje, to je da vam kažem odmah, ako mogu tako da kvalifikujem, to je centralna proslava. Mi ćemo se iz Podgorice pridružiti tom... Prijateljima sa sjevera, da. Prijateljima sa sjevera, iako u velikoj mjeri dijelimo potpuno istu sudbinu. Napušteni smo od institucija sistema. Rekoh, penzioneri nemaju predstavnika, to je i kazao moj kolega, tamo gdje se donose važne odluke. A da su oni bačeni na pri krajah, da ne kaže na marginu, to je previše moderno. Govori pozicija i položaj penzionera u samom programu i projektu Evropa Sad, bivše vlasti, koje su penzioneri potpuno eliminisani iz, neću grube riječi reći, ali jednostavno nisu obuhvaćeni kao najbrojnija društvena kategorija. Evropa program, samo ovu rečenicu još da kažem, ima tu ambiciju da kanališe, da usmjeri i da usmjeri glavne tokove razvoja, ekonomskog razvoja i prace razvoja ekonomije Crne Gore, a penzionera tamo nema. I samo još ovo sa ciglih 12% su povećane penzije ove u odnosu na prošlu godinu. A vama ovdje bar ne treba pričati, ali ću radi drugih samo reći vrlo kratko, a inflacija ide i do 11, do 12%. Tako, imamo sve informacije, tako je. Zato sam kazao da se lišimo previše ovih iznošenja tih cifara. I još definitivno jednu stvar samo da kažem, nama su sada penzije prosječne dosegle nivo od nepunih 300 eura, a prosječna plata je došla do iznosa od 730 eura. Učešće tih penzija penzionerskih u odnosu na plate je svega 40%. I da ne bi bilo zabune, da ne bi izazvali bilo čiji revolt, mi smo izuzetno srećni i zadovoljni što ima prostora da se zaposlenima da mogućnost i da bolje žive i da više zarađuju i tako dalje, jer po onoj narodnoj od bilo čijeg dobra ti ne može biti loše, ali dajte i nama da bude bolje, dajte da podijelimo približno makar teret ove teške krize ekonomske u kojoj se nalazimo, a sami ste rekli da smo svjedoci povećanja drastičnog ili enormnog ili visokog cijena i svega. Tako je, nemamo više vremena, samo kratko za kraj. Kakva su očekivanja vaša od ovog protesta? Eto, pozvali ste i mjesne odbore na neposlušnost udruženjima penzionera. Kako to komentarišete i šta očekujete kratko u ponedeljak? Ako može samo, pošto ste postavili pitanje kome smo se obraćali, mi smo se obraćali i predsjedniku Skupštine, predsjedniku vlade i ministarstvima. Primio nas je gospodin Pavićević, doktor Pavićević, bili smo na razgovoru sa njim i ona je obećao da će se zalagati, da se stavi to na tom odboru kojem on predsjedava i da se to izglasa, da bi se predložilo na Skupštini najniža cijena penzije koju smo mi tražili 270 eura. Očekivanja od protesta u ponedeljak? Toliko o tome. Očekivanja od protesta u ponedeljak 13. juna mi zbilja očekujemo veliki protest jer su penzioneri dovedeni na ivici gladi. To je strašno. Mislim, svak može da vidi sa 150 eura kako živjeti i sposoban čovjek koji može još nešto doprinijeti, a ne penzioner koji je završio svoj radni vijek i živi od 150 eura. Znači, pozivamo sve penzionere Crne Gore u ponedeljak u 12 sati u Bilom polju, to je jedan protest, veliki protest koji ćemo mi organizovati, gdje ćemo blokirati saobraćajnicu, da damo jedno upozorenje za sljedeće okupljanje, da ćemo sigurno radikalizovati i nećemo više dozvoliti da živimo ovako i da bude ovakav jaz i ovakav raspon kao što je sada trenutno što se tiče i penzionera i što se tiče naših primanja. Hvala mnogo, pratit ćemo razvoj situacije i nadamo se da ćemo se nekim ljepšim povodom vidjeti opet. Hvala vam puno. Hvala i vama. Zbog pokretanja klizišta na dijelu javne, ali i privatne parcele u Menjinama, opština Herceg Novi, mjesna zajednica Menjine i porodica Dučić započeli su radove na izgradnji potpornog zida i uređenju stepeništa. Vrijednost radova je 15.000 eura, a kompletan posao biće završen do 9. juna. Ovo je priča reporterki Sanje Milović. Sanacija klizišta u Menjinama počela je prije 10 dana, a zbog nestabilnosti terena postojala je mogućnost da sklizne zemljište. Problem je taj što je čitav taj dio koji gravitira ka magistrali krenuo da ide ka magistrali. To je jedan veliki problem. Mi smo na parceli izvodili sudsko obezbeđenje dokaza, izvodili vještaka kako građevinske, tako i geodetske struke i to je jedan ogroman problem jer postoji velika opasnost da se u skorije vrijeme se obruši na magistralu. Berić ističe da problem postoji već nekoliko godina. Mi smo pokušavali, pisali smo i dopise kako direkciji za puteve i lokalnoj samoupravi, tako da je lokalna samouprava izašla u susret jednim dijelom, dok ovaj drugi dio je potpuno u privatnom vlasništvu, tako da će to biti obaveza privatnika. U sanaciju klizišta u Menjinama je u toku i priključenje jednog dijela domaćinstava na kanalizacioni kolektor, zbog čega je na magistrali postavljen semafor i česte su gužve i kolone. Malo je nezgodan period kada se obavljaju radovi. Mi smo očekivali da će to biti u septembru, međutim čekalo se na te radove do 3 godine, tako da smo opet i zadovoljni što će svi mještani koji gravitiraju tom području imati priključak kolektoru. Jeste malo nezgodan period, ali nadamo se da će u predviđenom roku, odnosno do 15. juna, biti završeni. Inače, u mjesnoj zajednici Meljine izvode se radovi na adaptaciji igrališta, a uskoro će biti instalirani i reflektori. Prva plava zastavica u Crnoj Gori podignuta je simbolično danas na Dan okeana i mora na kupalištu MCM na Velikoj Ulcinskoj plaži. Tom prilikom su objavljeni svi dobitnici tog ekskluzivnog svjetskog eko-obilježja u našoj zemlji u jubilarnoj 35. godini postojanja. Ono što je nama jako važno da kao država i kao javno preduzeće koje učestvuje u ovom programu već 20 godina imamo kontinuirani rast i trend povećanja broja zakupaca sa ispunjavanjem ovih kriterijuma i ja sam uvjeren da ćemo i u narednom periodu ispoštovati sve ono što je potrebno i uraditi sve da broj zakupaca sa ovom prestižnom nagradom bude što veći. Danas smo ovdje u Ulcinju, u opštini koja danas može da bude ponosna da ima 12 plaža koje imaju plavu zastavicu. To je zaista jedan veliki uspjeh za naše privrednike koji se bave ovim djelatnošću. Ulcinske plaže su zaista jedan brend ulcinskog turizma i ja im ovom prilikom ohrabrujem da nastave da ovako vrijedno i marljivo rade i u budućnosti. Ono što je nama posebno značajno to je da se, pored onih obaveznih 5 ekoloških akcija koji svaki zakupac plaže mora da organizuje, promeni pristup zakupaca, odnosno korisnika plaža. Da razmišljaju i da rade na potpuno drugačiji način i da brinu o svojoj životnoj sredini. Ove godine mi ćemo akcenat staviti na smanjenje i nadam se vrlo brzo potpuno ukidanje upotrebe jednokratne plastike, jer to je jedan od velikih ekoloških problema, pogotovo kada su mora i okeani u pitanju i zbog toga ćemo tokom jula mjeseca imati posebnu informativnu kampanju. Kuća Meda, zajednički projekat Vlade Crne Gore, Ministarstva poljoprivrede i ruralnog razvoja Crne Gore i Saveza pčelarskih organizacija Crne Gore i predstavlja Centar za razvoj pčelarstva. Kakav je kvalitet našeg meda i postoji li mogućnost da on postane crnogorski brend, reći će nam Vladimir Radulović, direktor. Dobar dan, Vladimire, i dobro nam došli. Dobar dan, vama, dobar dan gledalcima, hvala na pozivu. Na početku da odgovorimo na jedno jako ozbiljno pitanje koje sam negdje u najavi pomenula, to je može li crnogorski med da postane brend i nešto po čemu ćemo mi biti prepoznatljivi u svijetu? Ja vjerujem da već jeste brend. Već jeste brend. Vjerujem da jeste već brend. Crnogorski med je veoma kvalitetan proizvod. To je proizvod koji ovako često naglasimo, proizvod kod koga se sve faze proizvodnje zapravo obavljaju u Crnoj Gori. Proizvod koji, ja vjerujem, je jedan od najvrijednijih proizvoda, poljoprivrednih proizvoda koji naša zemlja ima. I da je taj proizvod kroz ove godine koje smo nekako radili, kroz politike, najavili ste i rekli Ministarstvo poljoprivrede, Saveza pčelarskih organizacija Crne Gore, sada već i Kuće Meda, stvorili i nekako jednostavno pozicirali kao jedan proizvod koji ima svoj kvalitet, koji ima svoje već upečatljivo ime i koji se značajno traži sve više i više. Mi smo prije nekih, evo da podsjetim, možda 10-15 godina imali nekih 1500 članova, možda saveza, danas ih već imamo. Moje narodno pitanje je bilo koliko ih je u ovom momentu, imate li tačan broj? Imamo, naravno, imamo oko 2500 članova saveza pčelara. A to je ozbiljna cifra? Pa jeste, ozbiljna je cifra, imamo nekih 75.000 pčelinjih društava košnica i to je, ja mislim, od kad se ljudi pčelarstvom bave u Crnoj Gori najveća brojka do sada. Zahvaljujući jednom dobrim politikama zapravo i ministarstva i saveza, mi smo mobilisali ljude kroz različite mjere i programe koje implementiramo u saradnji sa ministarstvom, stvorili jednostavno, dali priliku ljudima s akcentom na mlade ljude da se bave ovim poslom. I naša je negdje bila ideja, vodilja da se ljudi počnu baviti ovim poslom sa nekom biznis orijentacijom. Da to nije neka vikend varijanta subote i nedelje ljudi. A ta biznis varijanta je još privlačnija, čini se. Mnogo privlačnija biznis varijanta i vjerujem da je održiva. Vjerujem da je održiva i mi imamo već ljude koji se aktivno bave pčelarstvom u smislu profesionalnog odnosa prema tom poslu i koji stvaraju egzistenciju za sebi i za svoje familije. Tako je. Veliki broj mladih ljudi, to ste negdje pomenuli, se u posljednje vrijeme opredjeljuje za pčelarstvo. Sad, da li ste informisani o najčešćim problemima sa kojima se susreću pčelari u Crnoj Gori? Šta je ono što njima predstavlja najveći problem? Najveći problemi pčelarstva kako u Crnoj Gori, tako i svijeta. Generalno, da. Jeste, generalno moramo tako i posmatrati, tako zapravo jeste. Jedna stvar, jedno polje jesu klimatske promjene. Kako god to možda zvučalo kao fraza, zapravo je činjenica. Kroz jedan relativno kratak vremenski period, a to je, ne znam, 30-40 godina, razlika od tada do danas je ogromna. Klimatske promjene utiču dominantno na prinose meda. Zbog čega, evo svjedoci smo, sad smo imali maj mjesec, temperature blizu 40 stepeni smo imali. Je li to dobro? Pa nije dobro. Nije dobro. Nije baš tako dobro, treba da imamo etapno onako kako... Porast temperature postepen, da. Tako je. Međutim, imamo, svjedoci ste, avgust mjesec, jul, avgust mjesec su visoke temperature, čak i september. Znači, to su neke stvari koje ne omogućavaju nama pčelarima, zapravo pčelinjim zajednicama i pčelama da sakupljaju nektar, odnosno med u količinama kojima bi mi bili zadovoljni. To je jedan od faktora koji je veoma važan i koji je sporan u procesu dobijanja meda. Ali na to ne možemo da utičemo, na vremenske prilike. Ne možemo da utičemo, nažalost, direktno, ali možemo da utičemo u jednoj određenoj mjeri kroz tehnike i tehnologije pčelarenjima kojima ćemo na neki način kompenzovati taj nedostatak. Ono na što ne možemo da utičemo. Tako je, ono što ne možemo da utičemo, možemo nekim dobrim tehnikama, tako da ćemo statistikom doći do nekih prinosa meda kod većih pčelinjaka 10, 15, 20% je značajno povećanje prinosa u odnosu na neke, recimo, tehnike kojima nećemo doći do tog rezultata. Zato apostrofiram, oprostite, na važnost edukacije i obrazovanja kao mjere kojom pospješujemo i unapređujemo bilo koju oblast, pa posebno i pčelarstvo. Koja područja u Crnoj Gori su najplodnija, ako možemo tako da kažemo, za proizvodnju meda? I ono što me također interesuje jeste cijena kilograma meda. Da li se ona mijenjala u posljednje vrijeme s obzirom na porast svih životnih namirnica? Ajmo da krenemo od cijene meda. Tržišna cijena meda prošle godine je bila nekih 12 eura. Pa to je negdje... kao i proteklih nekoliko godina. Tako je, proteklih nekoliko godina nije bilo tu nekih značajnih povećanja, već od ove godine imamo neke najave, neki pčelara koji su već onako, možda drže i tempu u formiranju tih cijena većih pčelara, da će ta cijena ići nekih 15 eura. Nažalost, svjedoci smo, sad da se ne pričam, ne ponavljamo, inputi koji ulaze u strukturu troškova, proizvodnje od goriva, ne znam nija, svega ostaloga, cijene šećera, ljekova za zdravstvenu zaštitu pčela itd. Tako da vjerovatno će doći do povećanja cijene. Što se tiče našeg prvog pitanja, znači što se tiče nekog područja, imali smo situaciju da je u proteklih par godina centralni dio Crne Gore imao možda veće prinose u odnosu na sjeverni dio. Sjeverni dio bio je bukvalno hendikepiran zadnjih 3-4 godine, nije bilo nektara, nije bilo meda. Na svu sreću imamo jednu dobru godinu za sada. Hoće li biti bolja od prethodne? Može li se napraviti neka paralela? Već sada možemo govoriti o značajno boljim većim prinosima, posebno na sjeveru Crne Gore, što nas pčelare sve posebno raduje. Tako je. Na današnji dan već možemo govoriti o tome i o jednim prinosima kod ljudi koji su na vrijeme pripremili pčele, koji su sprovodili tu neku dobru pčelarsku praksu onako kako treba da se sprovodi, da se stvore uslovi da jedna zajednica, jedno pčelinje društvo donese neki med. Jer nije dovoljno imati samo košnicu, nije dovoljno imati unutra roj pčela, potrebno je znati, uložiti mnogo truda, rada, volje, vremena, prije svega ljubavi, a toga kod nas pčelara ne fali. Ne fali, to znamo, da. Ne fali definitivno i onda na kraju ipak dođu rezultati. Tako je. Vladimire, hvala vam mnogo. Nadam se da ćemo se družiti i u narednom periodu nekako da sumiramo rezultate ove, nadam se, plodne godine za sve naše pčelare. Hvala mnogo. Hvala vama, hvala. A koje teme su na našem portalu obilježile ovaj 8. junski dan, otkriće nam Anđela Minić, koja nam se javlja upravo sa našeg portala. Anđela, dobar dan, izvoli, da čujemo koje si teme izdvojila za nas. Dobar dan, Majo, pozdravi iz redakcije portala svim gledaocima mreže. Mi danas pratimo sve aktuelnosti iz zemlje i svijeta. Počinjemo sa informacijom iz Nikšića. 17-godišnji MS iz Nikšića uhapšen je zbog sumnje da je počinio krivično djelo teško ubistvo u pokušaju. Kako je saopšteno iz uprave policije, sumnjaju da je Nikšićanin u masovnoj tuči ispred ugostiteljskog objekta pokušao da ubije 2 osobe. Policija navodi da je riječ o fizičkom obračunu u kome je učestvovalo 10 osoba. Policija je prikupila obavještenja od aktera događaja i o svemu obavijestila državnog tužioca u Nikšiću, saopšteno je iz policije. A predsjednik vlade Crne Gore Dritan Abazović i predsjednik vlade Albanije Edi Rama tokom današnjeg bilateralnog susreta na marginama inicijative samita Otvoreni Balkan prezentovali su javnosti zajednički infrastrukturni projekat izgradnje mosta preko Bojane, koji će spajati Ulcinj sa Velipojom. O pomenutom projektu ranije su vođeni intenzivni razgovori dvije strane. počevši od prve zvanične posjete Tirani, tada potpredsjednika 42. vlade Crne Gore Dritana Abazovića, kada je najavljen rad na izradi projekta Međunarodnog mosta preko rijeke Bojane. Saopšteno je iz vlade. Njime se ne bi samo smanjila udaljenost između gradova i država, već i obogatila turistička ponuda tih krajeva, napisao je premijer Abazović u Twitter objavi. A saobraćajne gužve u Herceg Novom su poslednjih mjeseci svakodnevnica, a do njih dolazi jer su u toku radovi na dva mjesta duž magistrale od Meljina do Igala. Sanacija klizišta na Toploj počela je sredinom aprila, a trebalo je da bude završena 1. juna. Stanovnici Herceg Novog proslijedili su portalu RTCG-a fotografije na kojima se vide zastoji i kolone, i to u Meljinama i na Toploj, gdje se zbog radova saobraćaj odvija na izmjenično jednom trakom. LGBT Forum Progress podnio je tužbu zbog diskriminacije protiv države Crne Gore u vezi sa primjenom zakona o životnom partnerstvu lica istog pola zbog toga što crnogorskim državljanima nije omogućeno pravo upisa istopolnih partnerstava sklopljenih u inostranstvu u matični registar u Crnoj Gori, iako im se ovim zakonom to pravo predviđa. Ovakva situacija nastala uslijed neusklađenosti niza ključnih zakona sa zakonom o životnom partnerstvu, prije svega zakona o matičnim registrima, proizvela je očiglednu i nedvosmislenu diskriminaciju na štetu istopolnih parova koji se nalaze u takvoj situaciji i tužioca u ovom slučaju kako po osnovu seksualne orijentacije, tako i po osnovu životnog partnerstva, saopštio je izvršni direktor LGBT Foruma Progress. I za kraj informacije iz Irske. U Irskoj je počela probna četvorodnevna radna nedelja. Hiljade radnika u Irskoj radit će 4 dana nedjeljno bez umanjenja plate u okviru međunarodnog probnog sistema rada. Irska se pridružila Velikoj Britaniji, Americi, Kanadi, Australiji i Novom Zelandu i jedina je članica Evropske unije u kojoj će se tokom 6 mjeseci sprovoditi pilot projekat kako bi se istražio uticaj kraće radne sedmice. O ovim i o ostalim aktuelnostima čitajte na našem portalu. Hvala Anđela na ovom uključenju. Družimo se i narednih dana i naravno i mi pozivamo sve gledaoce da posjete naš portal rtcg.me. Vidit će sjajne, zanimljive priče. A mi idemo dalje malo o umjetnosti. Drugi festival regionalnih pisaca knjiga pod Feralu u Budvi biće otvoren 9. i trajeće do 11. ovog mjeseca. Šta će sve ljubitelji književnosti moći da vide i čuju od sutra? Reći će nam Stanka Rađenović-Stanojević iz Narodne biblioteke Budve. Draga Stanka, dobar dan i dobro nam došli. Hvala vam na pozivu. I sa srećom u ovom novom projektu. Možemo li da kažemo na početku to da je, to ja sam već rekla, drugi festival, prošle godine je organizovan prvi. Kako su očekivanje od ove godine? Ko će se predstaviti prve, ko druge večeri? Odnosno, šta sve ljubitelji književnosti pisane riječi mogu u Budvi da vide već od sutra u 20 sati? To je mješovito festival književnosti i muzike na otvorenom, dakle ispred umjetničkog ateljeja u Starom gradu i na platovu, na pjaceti zapravo kuće Čekardekovića, koliko nam vremenske prilike naravno dozvole, jer svaka od 3 festivalske večeri je zamišljena da bude u prvom dijelu književni program gdje ćemo predstaviti po 2 regionalna autora, a potom i muzični program također regionalnog karaktera. Ovo jeste drugi festival i donekle možda i sreće što je pandemija prekinula to jer smo 2019. imali prvi festival u martu i to nije zahvalno organizovati na otvorenom u to vrijeme. Nikad se ne zna. Jeste, a ideja je da bude baš na otvorenom. Evo ni sada nismo sigurni da li ćemo morati da se selimo u prostor moderne galerije, što je alternativa znači za naš festival. On je zamišljen kao mali festival regionalnih pisaca gdje dovodimo one pisce koji nisu, ne da kažem dovoljno afirmisani, nego prepoznajemo njihove kvalitete, ali nisu toliko zastupljeni na književnoj i umjetničkoj sceni. Tako da ćemo već prve večeri, gledamo da bude iz Crne Gore, naravno prošle godine je više bilo, a sada imamo Barbaru Delać iz Kotora koja će nastupiti prve festivalske večeri sa svojom poezijom i ona je vrlo značajna pjesnikinja s obzirom na to da je dobila već na samom startu objavljivanja neke prestižne nagrade i ugostit ćemo Miloša Zupca iz Novog Sada, to je sin poznatog Pera Zupca koji je i kantautor i izvođač, esejista, pjesnik, scenski pripovjedač, pa će nam on tom prilikom održati i koncert, solo koncert, jer je on ujedno i vođa benda Prkos Drumski, novosadskog benda koji postoji više od 2 decenije ovdje. Na sceni. Dakle, to je planirano za prvo večer. Što se tiče drugi večeri, koga će sve i šta moći prisutni u Budvi da čuju i vide? Druge večeri u gosti će nam doći iz Beograda Karlo Astrahan, naš saradnik inače, koji je urednik izdavačke kuće Liberlandi, koji će predstaviti novi roman koji je, eto da kažem, uspio već da ga predstavi negdje dok je došao u Budvi, a prekjuče je odštampan. Svaka čast, svaka čast na tome. Dakle, mi ćemo ga u Budvi u Crnoj Gori prvi put imati priliku. Znači, to je prvi roman nakon 10 godina da je objavio. I Lamiju Begagić, koju je budvanska publika također imala priliku i da sluša na trgu pjesnika koji organizuje grad teatar. Lamija Begagić dolazi iz Sarajeva i njene kratke priče, zanimljiva je ta forma kratkih priča koja se inače ne piše tako često i ne stvara tako često. Tako je. Nakon ove 2 večeri gradska muzika Budve, ako se ne varam, planirala i mini koncert. To nam je nekako u tradiciji. Prošle godine smo drugi večer imali gradsku muziku Budve i nekako je odluka bila da i svakog festivala pozivamo našu gradsku muziku, jer je to nešto autentično naše. Nažalost, malo je toga autentičnog ostalo i gradska muzika Budve se uvijek rado odazove i vjerujem da će to naše drugo festivalsko veče uljepšati svojim nastupom. A onda treće večeri imamo Adnan Repešu iz Mostara, čiju ćemo prozu predstaviti, a predstavit ćemo također i prozu i poeziju Stanislave Aras iz Zadra. I pošto o tome će biti riječ na prvoj festivalskoj večeri, Miloš Zubac radi na umrežavanju Balkana u muzičkom smislu, u poetskom smislu. Nastupit će nam i jedan iz tog lanca kantautor Ivan Škrabe iz Zagreba, koji će imati također svoj solo koncert. Ja sam već rekla da ćemo u slučaju, a nadam se da neće biti potrebno, imati ovaj program, nećemo odgađati, imat ćemo ga u Modernoj galeriji. Program će otvoriti predsjednik Savjeta za kulturu opštine Budva, dr. Predrag Zenović. Da kažem da je urednik cjelokupnog ovog programa, knjiga Potferal, naš izvrsni autor Đorđe Gregović. I još i to da napomene, možda je bitno, da će se Narodna biblioteka Budve, budući da gledamo kada se poklapa i u neka dešavanja u našem gradu, pridružiti humanitarnoj akciji koju organizuje Kulturni centar Budva, nevladina organizacija, na čelu sa muzičarem Brankom Žerajićem. Ovo je već treći u ovoj godini, za donaciju jednog mikroskopa jako vrijednog Domu zdravlja. To je za jedno opšte dobro, inače ta organizacija radi humanitarne koncerte, prikupljanje pomoći za djecu kojoj je potrebno liječenje, tako da će kutija za humanitarnu pomoć sva 3 festivalska dana stojati na otvorenom. Svi koji su raspoloženi mogu da pomogu. Stanka, hvala mnogo. Eto, pozivamo sve zainteresovane da se jutra večer posjete Stari grad Budva. Hvala mnogo i puno uspjeha u daljnjem radu. Hvala i vama što uvijek interesujete se za naš rad. Herceg Novi i Ivanjica imaće bolju saradnju u narednom periodu. Zaključeno je na sastanku predstavnika pomenutih opštini i Nacionalne asocijacije Kancelarije za mlade u Srbiji. Riječ je o nastavku saradnje započete prije 2 godine, a naredni planovi sa Kancelarijom za mlade iz Ivanjice su u skladu sa nacionalnom i lokalnom strategijom za mlade. A saradnja naravno sa vama je jedan od onih aspekata koji smo mi u našem lokalnom akcijnom planu naznačili, a to je unapređenje međunarodne saradnje, otvaranje prostora za zajedničko apliciranje ka određenim fondovima koji su u segmentu omladinske politike u svim onim aspektima. Da li da govorimo o kulturi, slobodnom vremenu, sportu, zapošljavanju, prosto u svim aspektima koje, pretpostavljam, i Nacionalna strategija Srbije ima kao svoje bazne, kao ciljne. Saradnja opštine Herceg Novi i Kancelarije za mlade u opštini Ivanjica započeta je prije 2 godine. Dosta stvari nam se, da kažem, preklapa i prepoznajemo dosta oblasti, dosta programa da možemo sarađivati. Nešto što bih istakao, to je oblast zapošljavanja. Uspostavit ćemo saradnju između naših, da kažem, tehničkih škola, gdje mi imamo jedan program i osnimamo centar za obuku za CNC operatere, što nama dosta nedostaje opštini Ivanjice. Cilj je da se mladi upoznaju i razmijene iskustva. Ugostimo vaše mlade kod nas, naši mladi dođu ovdje jednostavno. Mislim da imamo dosta sličnih interesovanja i da imamo dosta planova koje možemo u budućnosti realizovati na obostrano zadovoljstvo. Današnjem sastanku su prisustvovali predstavnici Fakulteta za menadžment, Crvenog krsta i Srednje mješovite škole Ivan Goran Kovačić. Konkretno je dogovorena saradnja sa opštinom Ivanjica u pogledu učestvovanja na ekološkom kampu koji se organizuje na planini Golija u opštini Ivanjica, a i također u daljoj budućnosti će se razmatrati još neke akcije koje mogu biti obostrane održane i u Ivanjici i u Herceg-Novom. Učesnici sastanka saglasili su se da saradnja treba da se razvija u pravcu kreiranja projekata koji se tiču volonterizma, podsticanja zapošljavanja, podrške mladim talentima, informisanja i edukacije, te aktivnog uključivanja mladih u život zajednice i rad sa mladima iz osjetljivih grupa. Od ekipe mreže za danas toliko i narednih dana pratimo aktualne teme, a vi nam pišite na našu mail adresu mreza.me@rtcg.me. Veliki pozdrav od naše ekipe.